Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednoj. Ambicija ovog političkog talk showa je da o svakoj recentnoj političkoj temi, kad god je to moguće i kad god to ima smisla, čujete argumente sa obje strane političkog spektra, da čujete argumentaciju jednih i drugih, a da onda sami vagnete i vidite tko je zapravo u pravu i čiji argumenti su bolji, jači, veći, jednostavno uvjerljiviji. U tom kontekstu moram reći da je takva forma kod nas, nažalost, dosta rijetka. Stoje razloga zašto je tome tako. Jedan od njih je činjenica da političari više vole monologe nego li dijaloge, ali naravno, jedino su povjesničari u tom kontekstu, bar po mom iskustvu, gori, ali naravno uvijek postoji iznimke i postoje ljudi koji su spremni polemizirati i otvoreno istaknuti svoje argumente i dopustiti da uključite onu svoju vagu i da na kraju sami prosudite tko je bio više u pravu. Upravo večera će se zbiti jedan takav razgovor, jedan takav dijalog o temi koja se tiče svake hrvatske obitelji, a radi se o uvođenju vojnog roka. Razgovarat ćemo naravno i o drugim aktualnim temama, ali ova je glavna i centralna. Pozdravljam u tom kontekstu u studiju saborskog zastupnika iz redova HDZ-a, gospodina Antu Deura. Poštovanje. Poštovanje, dobro večer vama i vašim gledateljima. A s nama je večeras i potpredsjednik SDP-a, isto tako saborski zastupnik, gospodin Arsen Bauk. Poštovanje, dobro večer vama. Gospodin Deur, jako ste jedan i drugi u odnosu na saborske rasprave distancirani, pitomi, nježni. Ali svejedno ću vas pitati, što zamjerate zapravo u oporbi? Često se s njima svađate, često s njima polemizirate. Pa vidite, bolje je bilo rečeno Dignu vam tlak nekad, pa vidi se oporba, to, ne? Oporba uvijek zamjera, a to je, pazite, evo kolega Bauk, on je bio ministar u Milanovićevoj vladi. I zamislite sad, kolega Ostojić je bio ministar unutarnjih poslova. Kolega Ostojić otići u mirovinu iz opozicije. Sigurno da je to jedan problem koji oni gledaju da nisu u realnoj mogućnosti pobijediti predsjednika Plenkovića i HDZ. I to je ozbiljan problem koji je jedan ozbiljan kompleks. To su već promijenili, pazite, Milanović, Bernardić, Peđa Grbin, i sad je četvrti Hajdaš Dončić, koji je bio, by the way, naš član HDZ-a. A dobro, davnih dana. A dobro, ali on stasao je u HDZ-u i vjerujem da je to možda bio... Možda je to i bila. I znate, sigurno da je to problem već puno godina, 3 mandata, ne mogu se stabilizirati i pokazati snagu onu što oni misle da je to moguće. Da je HDZ jasan, osobno što sam možda zamjerio, ako postoji, volio bi da smo oko Ukrajine, oko tih pitanja, da smo se tu oko nekih pitanja imali više senzibilnosti svi zajedno kao političari unutar Sabora, što o nekim stvarima smo tu možda gubili neke političke, što je SDP, što je oni su recimo pod velikim utjecajem predsjednika Milanovića. Nikad u stvari nisu uspjeli se izdignuti sa izabranim predsjednikom, pa ni dan danas. Kolega Bauk neće se možda, privatno će se složiti, sad vjerujem da neće. Oni jednostavno nisu uspjeli iz te habitusa Zorana Milanovića nikada izići. Izišli su iz habitusa Ivice Račana, izgubili su taj kredibilitet, ali iz habitusa Zorana Milanovića oni još uvijek ne mogu izići, koliko se oni na trenutke malo se trznu, ali nemaju puno hrabrosti da se izbore za tu snagu i mislim da u tom dijelu HDZ je pokazao kao stvarno stožerna hrvatska stranka, državotvorna koja uistinu ima najveći kredibilitet hrvatskog naroda. Gospodine Bauk, slušamo vas. Isto pitanje, što vi zamjerate? Ja zamjeram oporbi, pa dosta toga. Ne oporbi, nego vlast. Mi u Saboru bila ministarska, stara ministarska. Mi u Saboru imamo lijevu i desnu oporbu. Zamjerke desne oporbe bi našao, ali nije to toliko... Tema, nije sad. Nije tema. Što se tiče ove... To je jedna PR-ovska priča koja kod nekih i ulazi upada na podlo tlo u distanciranju ili utjecaju predsjednika države. Ona služi da se čelnici oporbenih stranaka malo diskreditiraju kao osobe koje imaju svog šefa. Jer onda ako imate svog šefa, onda vi ne možete biti šef. I to je jedna onako priča s kojom će se i oni na koji se odnosi morat nositi. Kako to sad nek PR-ovci njih savjetuju. Dakle, ja sam čak sad u jednoj rečenici, pa ste vi
čak malo i reagirali i nasmijali se kad se rekao da se tu ne slažem s predsjednikom Republike. Ticalo se unutarnje politike u Mađarskoj. Dakle, što se tiče... Što zamjeramo HDZ-u? Sve. Pa to opozicija ima 4 godine i sve što radi, većinu toga što radi je da govorimo što zamjeramo. Dobro, teško možete negirati ekonomske pokazatelje koji su kakvi jesu, ali generalno govoreći apsolutno pozitivni. Da se sad ne vraćamo na Milanovićevo doba kad smo bili tromjesečja u minusu. Pa da, lako je doći nakon nas na vlast, odmah imate rast. A kad mi nakon njih dođemo, moramo najprije rješavati to zašto su oni sišli sa vlasti i taman kad to uspijemo riješiti, onda vjerovatno narod izgubi strpljenje pa opet izabere njih. To je tako bilo pa onda oni vrhnje pokupe vrhnje. To je bilo tako 2 puta. Ono što mi zamjeramo u ovome trenutku, to je nešto što se može svesti pod generalni naziv okupacija institucija. Dakle, sad više doista je rijetka institucija u kojoj možete doći bez da imate stranačku iskaznicu HDZ-a ili da vas barem neko od njih pogura, da se zna ko ima kojega sponzora. Naravno, najviše onda dođu u problem kad se međusobno posvađaju. Onda to toliko više manje izađe u javnost. Ono što je zanimljivo kad se oni međusobno posvađaju, to je puno veći vatromet nego što mi ikad sami sebi smo u stanju zamjeriti. Ali dobro, sada da ne navodim primjere. Najvažniji izbori su oni sljedeći izbori, uvijek. Tako da, kako sad stvari stoje, čak se Klatno malo po zadnjim istraživanjima okrenuo na lijevo. Dakle, naime, Možemo i SDP čak i nešto više imaju od HDZ-a. Kako će biti na izborima, jer su te ankete točne, to je sve što imate pravo govoriti, ali za sada je tako. Dobro. Gospodin Deur, evo nas još pri kraju smo. Zagrebački gradonačelnik Tomašević je donio jednu neobičnu odluku da će prvi koncert Marka Perkovića Thompsona biti dopušten, a drugi, ako na njemu bude u sklopu pjesme koju pjeva već 35 godina, otpjevao sve stihove i spomenuo sve riječi, uključujući i Za dom spremni, drugog koncerta 28. neće biti. Obzirom na enormnu popularnost Marka Perkovića Thompsona, obzirom da je prodao ulaznice za 4, čini mi se, koncerta u 4 grada u par sati, moje pitanje nije ni preuzetno, ni pretjerano. Hoće li u slučaju zabrane Thompsonovog koncerta 28. prosinca doći do uličnih demonstracija i prosvjeda ljudi koji ni na koji način to nisu zaslužili? Pa prije svega, od početka da krenemo, znači ovo što je gradonačelnik Tomašević i nakon koncerta na Hipodromu i cijela ta, ako se sjećate, u Saboru i javnosti određenog lijevog, neću sad reći, ali određenih lijevih političara, to je prestrašno. Znači, Tomaševiću ne smetaju jugoslavenske zastave po hrvatskim gradovima. Prosvjedima gdje ih vijore s njima, gdje su pod tim zastavama ubijani hrvatski branitelji. To i ne smeta. Ne smeta im dolazak pjevača koji su pjevali po četničkim fortunama tada 90. godine. Ali im smeta jedna pjesma koja je 1991. godine nastala u jednom strahu, ratu, u jednom srcu koje je nosio hrvatski narod, koji sam rekao već, mi smo se tukli protiv 4. nenaoružani djeca. Tukli smo se protiv jedne ozbiljne sile, vojne sile. I u tom je nastala pjesma Čavoglave. Pa da, svi smo bili za dom spremni poginuti, za svoj dom, za obitelj. I u tom spektru ta pjesma je nastala. Ne da bi se vraćala u povijest, u neka vremena, nego trenutak koji se događao. I ne smemo to, i to je najopasnije kad čujem svoje kolege u Saboru, kad pokušavaju pjesmu Čavoglave poistovjetiti sa nekim vremenima koje nemaju veze sa trenutkom koji se 1991. godine događao. I Domovinski rat je temelj Hrvatske države. Hrvatski branitelji, to je snaga, to je ono što je stvaralo uz molitvu naših majki, baka, to je ono što je stvaralo Hrvatsku državu. Jesu li mogući da ljudi izađu na prosvjed? Pa mislim da, ja se još uvijek nadam da gradonačelnik, ali to i slušam i vidim od određenih kolega, da mislim da će svijest i kod njega jedino, ako stvarno on ne želi sa takvim narativom ići, da želi, da uistinu želi taj sraz sukoba napraviti. Jer ako nešto zabranjujete,
vidim sad Miroslav Ivlić je u Areni. Ja i nitko moj sigurno neće ići na taj koncert, niti mi je u pobudi da to idem i da slušam. Ali ako je čovjek došao tu, ako ga netko želi ići gledati, što ću mu ja? A zamislite jednog hrvatskog branitelja, domoljuba koji da zabranjujemo, pa to je van pameti. Uopće ne možemo, ja ne mogu vjerovati da je to izjavio, bez obzira što sam ga čuo. Ne mogu vjerovati sve što radi Tomašević, a i ovi promjene ulica i tako dalje. Dobro, ali ako ustraje na tome, ili moguće da ljudi izađu prosvjedovati? Legitimno je prosvjedovati. Prosvjed je uvijek legitiman. Ako smo i sigurno da ljudi koji žele, a svi želimo da pjeva Marko Perković Thompson, i to ja želim moja obitelj, moji prijatelji, i želimo čuti te pjesme. I mislim da je legitimno i da ne možemo to dozvoliti na način, ali vjerujemo u razum i u razboritost gradonačelnika da ako to ili nek zatvori Arenu za sve, ili ako ima Miroslav Ilić pravo pjevati u Hrvatskoj Areni, koji je pjevao četničkim i tada agresorskim vojnicima Lepa Brena, a Marko Perković da nema, pa mislim to je strašna poruka. Gospodine Bauk, kako vi gledate na ovo? Hoćete ići pitanje po pitanju? Možemo, pitanje po pitanje. Dakle, imam dva pitanja na tu temu, ali ajmo najprije da ih nemate previše. Izjava, dakle, gradonačelnika grada Zagreba. Nakon što je 500 000 Hrvata došlo na Thompsonov koncert, on je rekao 27. je potpisano, ako se bude pjevalo Za dom spremni, 28. koncerta biti neće. Moje pitanje... Dobro, nisam siguran da će to biti moguće. Zabraniti? Ne, nego da će se tek 27. navečer znati hoće li koncerta biti 28. Nisam ja to tako shvatio. A kako ste vi to shvatili? Da koncerta 28. neće biti tako sam ja shvatio. Možda sam ja krivo shvatio. Ne, Tomašević je govorio u kondicionalu. Ako na koncertu bude izgovarano Za dom spremni i ako se to bude u pjesmi isticalo, dani koncerata, dan je 28. neće biti. Dajte provjerite, ali se to odnosi na 28. ili na neke buduće koncerte nakon 27. Ja mislim na 28. ali sad dobro, nije to, dakle, sve nije to. Mislim da bi bilo vrlo teško. Nikom nije zabranjeno. Dakle, nije bilo zabranjeno ni Lepoj Breni koja je pjevala baš četnicima. Nije zabranjeno. Dakle, kad govorimo o konotacijama... Što se tiče Lepe Brene, ja mislim da ona to u stvari objasnila. Okolnosti i kontekst da je išlo spašavati oca u Brčkom. Čini mi se da je to bila dobro, i Baga je rekao da je pjevao djeci samo i tako dalje. Pa dobro, ali vratimo se na ovo što ste... Dakle, prvo što se tiče prosvjeda, pravo na mirni prosvjed je ustavno pravo. Ne treba ga, kako ste vi rekli, fetišizirati, niti omalovažavati. Ako postoji želja, potreba i naravno da se tome prosvjeduje, nek se napravi prosvjed i izrekne sve što misle da se treba na tom prosvjedu izreći. Što se tiče odluka, dakle to nije prva odluka neke gradske vlasti o tome da neće dozvoliti u onim ustanovama i objektima kojima upravljaju koncert bilo Marka Perkovića Thompsona, bilo nekih drugih pjevača. A ne, ali bilo je i drugih u Puli, pjevača. Da. Ne, u Puli je bilo za Thompsona. Tako je. A za neke druge pjevače je bilo u nekim drugim gradovima. Bilo da se otkazao ugovor ili nešto tako. I to je politička odluka političara koji će posljedice za tu odluku snositi na izborima prvenstveno. A ako je došlo do kršenja ugovornih prava ili ako su povrijeđena neka druga prava, onda na sudovima ovome materijalnom to nisu, to je Tomašević se ogradio. U drugome smislu, tako da će i za odluku o Thompsonu gradonačelnik Zagreba i njegova stranka ili moja stranka, da smo s njima u koaliciji, posljedice toga snositi na izborima, a vidjet ćemo hoće li te posljedice biti po političku rejting dobre ili loše. Sada drugo pitanje. Da, dvostruke konotacije. Postoje li za vas dvostruke konotacije Za dom spremni? Govorim to zato jer je Tomašević to stavio u prvi plan. Pa je to onda u to... Pozdrav, tako je, da. Pa nakon predsjednika Ustavnog suda, gospodina Staničića, koji je izrijekom rekao da nema, onda bi doista bilo politički nepametno da sad ja idem ponovo u tom smislu komplicirati, okolišati i tako dalje. Dakle, postojala je jedna u stvari sa ove distance, što reći, dobra namjera predsjednika vlade Plenkovića da kroz jedno
multidisciplinarno, multipolitički ili kako god hoćete povjerenstvo koje se nazvalo Povjerenstvo za suočavanje s posljedicama nedemokratskih režima, tako se zvalo, da pokuša se naći jedan konsenzus oko ovih stvari koji izazivaju i dalje polarizaciju u hrvatskom društvu i to povjerenstvo je donijelo neke zaključke. Nakon što je to povjerenstvo donijelo zaključke, dio članova povjerenstva, prvenstveno iz onih desnog političkog spektra, je napisalo izdvojeno mišljenje da se u stvari s time ne slaže. Tako da mi i dalje nemamo nešto što je dio konsenzusa. Ako je moguće pronaći dio političkog konsenzusa, onda bi svaka strana tu mogla biti spremna na ustupak. Dok toga nema, mislim da će se svi držati svojih pozicija. Prema tome imamo Ustav koji nije u tom smislu vrijednosno neutralan, koji se izrijekom, što se tiče Drugog svjetskog rata, ograđuje od jedne strane i drugu dakle, spominje kao kontinuitet hrvatske državnosti. Postoje zakoni koji se tiču prvenstveno prekršajni, postoje zakoni u kaznenom dijelu, mislim da tu nema, dakle da to ne bi trebao biti predmet kaznenog zakona, sad da bude mi jasno. I ako državna tijela utvrde da se takvim postupanjem remeti javni red i mir, izreći će se prekršajna sankcija. Uostalom i poslije ovog zadnjeg koncerta 5.7. imamo i određenu prekršajnu prijavu koja će biti obrađena od strane nadležnih tijela i na kraju krajeva doći će do Ustavnog suda, bilo da to pošalju oni koji su je podnijeli ili oni protiv kojih su je podnijeli, pa će onda Ustavni sud se morati ponovo time baviti. Za oba dvojicu isto pitanje, da vi mrvicu odmorite. Gospodine Deur, nije li gotovo perverzno, nemam bolju riječ, da se jučer ili prekjučer pronađeni posmrtni ostaci francuskog dragovoljca Jean Michela, kojeg saborska zastupnica Orešković zove plaćenikom, što je besramno. Dakle, nije li perverzno da posmrtni ostaci čovjeka koji je poginuo na hrvatskoj strani kao HOS-ovac i da se oznake koje je on imao inkriminiraju i pozdrav kao suspektne? Evo, predsjednik Ustavnog suda čak je otvoreno protiv toga, a da u isto vrijeme, sad moram biti sarkastičan, oznaka koju je vojnik koji je pucao od njega, to je zvijezda petokraka, nikom nije suspektna. Dakle, u jednom trenutku, u jednom događaju zrcale se sva perverzija hrvatskih ideoloških razlika. Slažete? Da, ma ne, to je strašno. Danas sam imao baš, u ime kluba sam imao, to je što je gospođa Orešković, to nije prvi put, ona ne zna izjave, vjerujem da se vi jako dobro znate da je predsjednik Tuđman i hrvatski branitelj karcinom hrvatskog društva. To je već monstruozno, njezine izjave prema takvoj situaciji, prema Domovinskom ratu. Jean-Michel Nicolier nije rođen u Hrvatskoj, rođen je u Francuskoj, ali je za hrvatski narod ostavio je svoju ljubav, srce i život je dao. I nije nikakav plaćenik. I nije nikakav plaćenik. Postrojbe HOS-a, da je to, ja bih volio da to napokon osvijestimo. 1991. godine su bile kao sve ostale postrojbe policije, ja kad sam došao u Vukovar, tad su ljudi bili u trapericama, netko je imao u odoru, netko je nije imao, netko je bio u ZNG-u, netko je bio u policiji, netko je nosio HOS. Svi smo bili sa istim ciljem, a to je cilj obrana Vukovara i obrana Hrvatske države. A u tom dijelu je došao i naš brat po oružju Jean-Michel Nicolier i mnogi drugi koji su tada bili. I ona se danas narugala i uvrijedila ne samo obitelj Nicolier, izrugala se sa svim majkama, sa svom djecom, sa svim koji nikada nisu uspjele svoje muževe, očeve, djeca koja nisu nikada vidjela svoje očeve. To je strašno. To nije samo ideološki problem. To je problem života, kulture. To je da čovjek to ne proživljava generacijski, mislili bi vjerojatno za 50 godina će se ljudi neće vjerovati da je to moguće da se događa i u državnom Hrvatskom saboru i u našem društvu. To je za mene, ja sam prije svega kao hrvatski branitelj, ali slušajući ljude koji nisu, to je prestrašno do kojih granica uvreda
može se odnositi prema svojoj državi, prema narodu. Tu ne možemo biti različiti. Možemo biti različiti u ovim našim određenim temama i uvijek ćemo biti. Ali ovo su vrijednosti gdje ne možemo dovesti u pitanje. Gospodin Bauk, kako gledate na ovu perverziju? Da. Pa dobro, to je vaš stav, meni je on poznat, ali ja ću se malo ipak o svemu tome izjasniti. Dakle, što se tiče Jean Michela, on je posthumno dobio odlikovanje od predsjednika Josipovića 2011. godine, primila ga je njegova majka, čini mi se, orden za hrabrost, ako sam dobro razumio. Status hrvatskog branitelja čini mi se da mu je riješen za vrijeme dok je ministar bio Fred Matić, kao i drugim pripadnicima 204. Vukovarske brigade. Ako griješim, onda sam krivo čuo i ispričavam se unaprijed. Prema tome, u tom dijelu ja nemam, evo, samo sam dakle dodatno rekao što mislim i kakav je stav i stranke čiji su ljudi bili na dužnostima koje su obnašali, a tiču se konkretnog slučaja. Također, ako je točno da je bio pripadnik HOS-a, o HOS-u je nakon njegove pogibije govorio predsjednik Tuđman. I ono što, kako ste rekli, prozivamo se sad i u stvari dosta se često u zadnje vrijeme pozivamo oko nekih tema, što je naravno argument koji treba uzeti u obzir. U tom trenutku je na insignijama HOS-a pisalo HSP, je li tako? Danas ja nigdje ne mogu vidjeti insigniju HOS-a gdje piše HSP, a iz nekog razloga je HSP izbrisan s toga. Iz istog razloga koji je izbrisan HSP može se izbrisati ovo drugo. Što piše je da to i dalje ostane oznaka HOS-a, ali bojim se da se to ne događa upravo zbog toga što, po mom mišljenju, upravo zbog toga zato što je to i tad stavljeno 1991. na te oznake i sad dolazimo do pjevača kojega smo spominjali, koji je također, kada je napisao pjesmu o kojoj govorimo, imao neke stihove koje je maknuo, a neke nije. I isto tako znamo i zašto. Pa onda bi ja tu sad stao da ne idem dalje. Što se tiče ostalih simbola, svaki od simbola o kojima govorimo ima razdoblja koji se mogu detektirati kao svjetla i oni koji se mogu detektirati kao tamna. I u njima je u stvari Europski sud za ljudska prava i dao nekakve ocjene koje je u kojem trenutku dominantno. I pod simbolima kojima danas, dakle pod simbolima mnogih država današnjih, modernih, i demokratskih i nedemokratskih, su počinjeni zločini, pa se simboli tih država u pravilu ne mijenjaju, jer su dio identiteta. To vrijedi i za ove narode, kako vi želite reći, u regiji, gledajući koje je dominantno značenje, i zbog toga su i prijepori, i zbog toga se ne može u potpunosti i jednoznačno nešto odrediti, i zbog toga postoje to načelo razmjernosti. I da sad ja ne idem u dalje razglabanje i kompliciranje. Ja sam zato da se poštuje ono što je Hrvatski ustavni sud donio, što je donio Hrvatski sabor, to uključujući i deklaraciju o Domovinskom ratu, deklaraciju o antifašizmu, što su donijeli europski sudovi, što su donijeli Europski parlament, uključujući i ovo deklaraciju o totalitarnim režimima, i da nam temelj bude, dakle, Hrvatski ustav, demokratska višestranačka Hrvatska republika ili Hrvatska država, kako više želite da izgovorim, sa ostalim pratećim sadržajima gdje može biti i Drugi svjetski rat i sve ono što ide u povijest, plus Dubrovačka republika koja još nije navedena u Ustavu, a kao prvi temelj, dakle, Domovinski rat, kako to vole kolege iz HDZ-a reći, pa ću ja reći, gdje je, dakle, predvođena prvim hrvatskim predsjednikom i hrvatskim braniteljima uz potporu cjelokupnog hrvatskog naroda. Hrvatski narod nakon 1000 godina ostvario samostalnu i suverenu Hrvatsku državu, i da se, kako je rekao, da citiram generala Gotovinu, ratovi pripadaju prošlosti, okrenimo se budućnosti. Život nije tako idiličan kako ste vi sad ovo skladno završili. Ali može biti, može. Uvijek treba, naravno. Treba težiti. Ali evo za kraj pitanje jednom. Obzirom da ti prijepori se ne gase već 35 godina oko lijevog, oko desnog, oko insignija ovih i onih. Toliko ljudi je ubijeno pod
pod ustaškim insignijama, ali toliko ljudi ubijeno i pod zvijezdom petokrakom. Po meni postoje samo dva rješenja. Zanima me, evo, to je zadnje pitanje. Samo dva rješenja u tome. Ili dopustiti i jedno i drugo, pa će vrijeme napraviti svoje, ili zabraniti insignije svih totalitarnih režima, pa će barem biti mira ove vrsti i barem će se jednom zauvijek poštivati deklaracije Europskog parlamenta o totalitarizmima i fašističkom i komunističkom koji spadaju pod isti oblik negativnog totalitarizma. Mogu ja Plenkoviću dati za pravo? On je rekao da su zakoni dobri, a da sudska praksa treba Vi ćete preći u HDZ. Ne. Dakle, to je jedna od ovih situacija kada HDZ malo jednostavne stvari želi zakomplicirati da izbjegne direktno izjašnjavanje. Ali nema veze, tu će kolega Deur. Evo najprije kolega Deur, pa će vi ćete imati možete vi kolega Deur prvi kad je već. Dakle, da li zabraniti sve insignije svih totalitarnih sustava ili dopustiti sve? Jer je znate, djeluje, kako bih rekao, nepravedno da se kažnjavaju zločini. Danas sam gledao na jednoj televiziji, pogledajte koliko je ljudi ubijeno, ne znam, u ovom logoru, u Jasenovcu. Naravno da to treba osuditi. Ali u Hudoj jami su isto djeca. Ubila ih je petokraka. Dakle, nije li perverzno da jedno pustite, a drugo ne? Ministarstvo branitelja i uprava za nestale su Jazovku jako iskumirano. Evo recimo, ili Jazovku. Evo, uistinu smo svjesni, u svijesti... Još ima 900 jama, neotkopanih u Hrvatskoj. Nažalost, Drugi svjetski rat hrvatskom narodu je donesao puno boli. Znate, s obe strane, i to je svijest naše generacije koji gledamo kao što buduće generacije gledat će na nas. Jeste li za liberalizaciju ili za zabranu? Pa ja inače nisam čovjek koji bi bilo šta zabranjivao, ali mi smo generacija gdje je petokraka nanesla strašno zlo od Blajburga do Vukovara, Škabrnje, pa i sad ste rekli Jean Michel i ovoj četvorica koja su Samardžija, koji su ubijeni, pronađi sad, to je pod zvijezdom petokrakom su ti ljudi mučeni i ubijeni. Ali ne smijemo ni kao narod ni jednu stranu odobriti i zagovarati. I dok god imamo Dalija Oreškovića i bez obzira s jedne i s druge strane, do tada nećemo postaviti ono što je predsjednik Tuđman najviše želio u pomirbi, a to je da je Domovinski rat temelj Hrvatske države. Dobro, ali treba li zabraniti petokraku po vama? Treba li zabraniti ustaške oznake i komunističke oznake? Pa vidi, pazite, ja osobno, kad bi mene osobno pitali, ja bi petokraku zabranio, bio bi za zabranu. Međutim, ne znam što donosi inače konotacija zabrana. Gospodine Bauk, evo zadnje pitanje. Ja bih izbjegavao riječ zabrana. Možemo govoriti o sankcioniranju, penalizaciji ili kažnjavanju. I to novčanom, dakle da sad ne bi bilo da će se još nekoga i zatvarati. Krenimo dakle od ovoga što ste rekli. Ja ću još jednom ponoviti. Hrvatski ustav u pogledu zauzimanja strane u Drugom svjetskom ratu nije neutralan. On je vrlo jasno se odredio nasuprot jednoj strani, a za drugu stranu. A onda je u sljedećem pasusu stavio i odbacivanjem komunističkog sustava kao negativnu odrednicu prema komunističkom sustavu. Prema tome, za mene tu situacija je jasna. Kada se nešto govori u kontekstu Drugog svjetskog rata, što se tiče petokrake, onda to i odobreno ustavom. Kad se govori o zločinima nakon Drugog svjetskog rata i o zločinima u Domovinskom ratu, to treba biti sankcionirano. Ja tu nema nikakve dileme, da ne bi bilo. Dakle, smatram da je to u najmanjem slučaju... To je isto petokraka. To je ista petokraka. Dobro, ali ako govorimo o zločinama u Jasenovcu, onda vi ste ih spomenuli. Dobro, pa evo, da. Počinjeni su sa šahovnicom, s hrvatskim grbom, pa nećemo to zabraniti. Dakle, tu nije to tako jednostavno, kako ste sad išli pojednostavljivati. Ne, nije tako jednostavno. Ili zločini pod 4S, to je službeni grb Republike Srbije i danas i još Srpske pravoslavne crkve i tako dalje.
Zato sam i rekao da su se pod znakovima mnogih naroda... Kad smo već kod grbova, zločini su počinjeni pod ustaškim grbom, a ne pod hrvatskim grbom, jer je ustaški grb, pa i u Jasenovcu... Sa prvim bijelim poljem i slovom U. I sa slovom U, to je ustaški grb. On je na Jasenovcu, a nije hrvatski, kao hrvatski povijesni. Ali na stranu. Dobro, na stranu to. Ali mi ne baštinimo ništa i ne trebamo baštiniti iz doba NDH. Ali baštinimo iz komunizma petokraka i petokraka. A i u hudoj jami je petokraka ispala djetetu metak u glavu. Tamo treba biti sankcionirano, isticanje. To je u najmanju ruku odobravanje, ako ne i veličanje, kada bi se na tom mjestu to isticalo. Dakle, ja tu ne znam jel sam dovoljno jasan. Dakle, postoje za mene situacije kada isticanje zvijezde petokrake treba sankcionirati točka. Ne znam jel... Ne, na koje mjesta bi to ograničili? Mislim, kako bi rekao, u Zagrebu kad su ušli partizani ubili su 27 svećenika i streljali 1500 ljudi. Dakle, tamo gdje se dakle to može smatrati odobravanjem, poticanjem ili veličanjem zločina koji su počinjeni tamo. Točka. Pa sad ste nabrali mjesta koja jesu. A gdje nisu počinjeni? Imate 900 jama. Pa ko dolazi u prostokodu? Dakle, što se tiče, ko dolazi tamo s petokrake? Dakle, ja uopće ne vidim da se pretjerano puno, dakle, isticanje petokrake se ističe u najvećoj mjeri i to na komemoracijama i na obilježavanju određenih bitaka iz Drugog svjetskog rata gdje je doista i veliki broj partizana poginuo. Ova jugoslavenska zastava na Gaj Prideu je jedna vrsta provokacije, jer za vrijeme Jugoslavije su homoseksualci bili kriminalizirani. To je uopće to je doista više provokacija ovima koji su bili tamo nego ovima drugima, recimo to tako. Što se tiče drugih insignija, ponovo, dakle, tamo gdje se veličaju, potiču ili odobravaju zločini počinjeni pod tim znakovljem, trebaju biti sankcionirani prekršajno. Ako se otvoreno poziva na nasilje i mržnju, onda je to kazneni. I to je to. I tako hrvatski zakoni to poznaju i samo treba se toga držati. Ako postoje sporne situacije, imamo Ustavni sud. I to je to. Nemojte dakle, ne bi ja tu puno i previše komplicirao. I ove granične situacije čovjek ostaje granične situacije. Jer ako zabranite jedno, onda će neko, dakle Heil Hitler, onda su počeli stavljati 8 jer je slovo H8 u abecedi. I tako da. Ili ove neke kratice da se maknemo od Drugog svjetskog rata. Prema tome još uvijek sankcionirat će se od slučaja do slučaja temeljem nekih općih načela i to je to. Evo, ja sam vam rekao koja su moje opće načela. Nemojte, ne treba, dakle, pretjerano puno tu imati. Dakle, treba imati jasan stav i određene poštene namjere, pa se vrlo lako onda dođe do... Gospodine Deur, nakon dugih godina, 15-ak, 17, Hrvatska vraća, vladajuća koalicija vraća služenje vojnog roka. Sad dobili ste dosta prigovora od onih koji tvrde da 2 mjeseca vojnog roka nije dovoljno, do onih koji tvrde da Hrvatsku zapravo mogu braniti samo profesionalne brigade. Najveće bitke su iznijele gardijske brigade i u tom kontekstu ta asocijacija zapravo potpuno stoji. Kako odgovarate jednima, a kako drugima? Pa prije svega 2 mjeseca je donesla struka, stožer Hrvatske vojske, ljudi koji su u struci i u tom skoro već još malo godinu dana i njihove analizi, promišljanju, svim elementima, evo što ste rekli, sve godine kroz koje smo prolazili, je donešeno da su 2 mjeseca sasvim dovoljno da se mladi ljudi obuče, uvježbaju, istreniraju i da uistinu idemo u taj sustav temeljne vojne obuke. I djevojke koje budu željele, htjele, mi sad imamo negdje između 10 i 15%, negdje oko 13%, možda bi mogli zaokružiti da je djevojka u dragovoljnom dijelu u oružanim snagama. Ako se vratimo u povijest, već negdje tamo 2000. godine se sjećamo da je jedna percepcija, da je ono što se događalo od Haga, od umirovljenja i tako dalje. Ušli smo u jedan smjer gdje je Hrvatska vojska, koja je u hrvatskom narodu uvijek bila i kao najveći branik i vjerodostojnost, postali nešto što smo počeli gubiti percepcijski, medijski, pomalo je to ušlo u jednu jako ružnu dinamiku.
negdje 2006. godine se već u Hrvatskom saboru, tada koji je danas donesao ovu odluku, je došlo do toga da priziv savjesti postao jako velik i da je on postao nemjerljiv u veliki postupci koji su se događali, da jednostavno se to ušlo u tom trenutku u sagledavanje u najboljem dijelu da se ide u taj dragovoljni dio. Taj dragovoljni dio je temelj ovog zakona, jer bez njega bi ponovo bio jedan veliki problem. On je tako da ne smijemo ulaziti u jednu krivu percepciju da je to što je tad zamrznuto, da je to sad, mi prolazimo i došli smo u jedan problem da nemamo popunu Hrvatske vojske, da ne pričuva ne postoji, da jednostavno mi postajemo, slažem sa svim argumentima da profesionalni sastav treba jačati. Ali moramo imati elemente jačanja toga, moramo imati uvježbane ljude, moramo imati mlade ljude koji prepoznaju, a i danas je njihova edukacija, život, budućnost, koji sebe vide danas ne samo u profesionalnom sastavu kao s puškom ili u tenku ili u zrakoplovu, nego da je to milion drugih odluka i milion iskustava koje će proživjeti sebi nakon ta 2 mjeseca i određeni ljudi, mladi koji će biti izabrani, a i dragovoljno koji žele ostati u profesionalnom sastavu. Tako da mislim da svi su elementi koji su do sada prikazani u svim ostalim izazovima koji se danas, nažalost, živimo u Europi i nakon osobito gdje se Europa probudila, gdje su te zelene politike koje su Europu dovele u jedan status koji je, nažalost, vrlo postao jako težak, problematičan. Danas smo došli, nije to Hrvatska izmislila, evo sad ćemo ulagati ogromne novce, kupovat ćemo zrakoplove. Jednostavno je to jedna Švicarska, jedna Austrija, su zemlje koje ukazuju koliko jedna Njemačka, sad ne nabrajam, skandinavske zemlje, gdje se pokazuje ruska agresija je to motivirala. Jedna velika motivacija i da danas mi Ukrajinu imamo danas Ukrajina sigurno ima najjaču možda vojsku, to je preko 1 milion ljudi koji su pod oružjem. I koji ratuju 3 godine. Koji ratuju, znate. Tako da tu moramo biti vrlo svjesni i razumjeti da Hrvatska država mora osigurati sve elemente života, sigurnosti za svoj narod i za sve državljane. Gospodine Bauk, HDZ i SDP nakon dugo vremena, rekao bih, zajedno ruke u zraku oko jednog zakona. Nije cijela oporba. Nije uvijek. Nije to tako rijetko. Dobro, ali oko jednog važnog zakona. Da, dio oporbe nije glasao za to, nisu svi. SDP niste ni od početka odbijali tu ideju. Pa, pred svake izbore morali smo, to je negdje pošlo 2020. godine, morali smo govoriti o obveznom vojnom roku, ali ovaj put je to na kraju krajeva konkretizirano. Mi smo prošle godine, negdje u ovo doba, prije godinu dana, imali jednu tematsku raspravu na našem predsjedništvu o temeljnom vojnom osposobljavanju, odnosno o vojnom roku, jednu stručnu raspravu gdje smo sagledavali što je donijelo dragovoljno služenje vojnog roka i na koji način doći do brojčanog stanja Hrvatske vojske koje će biti u skladu sa strateškim dokumentima. Ja bih podsjetio da je Hrvatski sabor u 7. mjesecu ove godine donio dugoročni plan razvoja oružanih snaga gdje su dvije bitne, i to preko 110 glasova, čini mi se, više od dvotrećinske većine, gdje su bile navedene između ostalih stvari da se brojčano stanje, brojčana veličina oružanih snaga Republike Hrvatske neće smanjivati i da će se jačati pričuvna komponenta. Stoga u toj analizi smo zaključili da dragovoljno služenje vojnog roka nije dalo rezultate. Gospodine Deur, je li realno odluka 2008. u ukidanju vojnog roka bila velika greška? Pa možemo, znate, iz svake današnje perspektive mi to možemo gledati sigurno jer je pokazatelj proces cijeli bio da smo izgubili priču, da smo cijeli sustav, da je taj dragovoljni dio sveo se, da se moralo donesti odluka da moramo ići na vojno osposobljavanje ročnika. Sigurno, međutim u trenutku percepcije sustava koji smo mi tada živjeli je to nešto što je tad bilo jednostavno preveliki je bio prigovor savjesti, svi su htjeli ići u civilni dio i vi jednostavno niste mogli popuniti. To je bilo najzamrzavanje, ne ukidanje, nego zamrzavanje je bio jedini mjerodavan u onom trenutku ne samo politički čin, nego čin koji su se danas stvoreni preduvjeti da možemo to kvalitetno napraviti. Gospodine Bauk. Pa ja ne mislim da je bila pogreška zamrzavanje služenja vojnog roka. Dakle, mi smo određeni broj generacija poštedili
određenog broja mjeseci boravka u vojsci jer obrana zemlje to nije u tom trenutku zahtijevala, što se povijesno sada nakon 15 godina pokazuje točno. Ja bih podsjetio, mi smo u to vrijeme, u ovih 15 godina ušli u NATO, ušli u Europsku uniju, ušli u Schengen, tako da, kako to voli premijer reći, ostvarili smo sve svoje strateške ciljeve, nešto i prije nego što je on postao premijer, nešto za vrijeme njegovog mandata. Sad je takvo vrijeme, takva situacija da tu mjeru treba poduzeti, a ja se nadam da će se ponovo uskoro stvoriti uvjeti, kad kažem uskoro mislim na određeni broj godina, ne sada 4-5 nego malo više, da se može ponovo govoriti o zamrzavanju služenja vojnog roka. Ako se ova sva primirja postignu, ako bude vladao mir u svijetu, možemo ponovo neke generacije poštediti i ta 2 mjeseca, a i ne moramo. Mislim to jedino ako baš dođe riječ Božja u sustav ljudskog roda, onda možemo možda promišljati o ovome što kolega Bauk kaže, što sigurno svi mi koji smo prošli rat molimo Boga da bi to tako bilo. Naravno. Ali nažalost živimo u jednom svijetu koji je vrlo raznovrsan i vidimo sve što se događa i bez obzira što čeka generacije koji su ispred nas, mislim da Hrvatska država nakon ovoga sve što smo prošli 90. godina moramo biti svjesni da moramo sigurnosni život ljudi, da mora biti države, mora biti snažan, jak i to je, a Hrvatska vojska mora biti najspremnija i odgovornija. Vi ste poslovično optimistični ili... Pa treba ljudima objasniti, ja ću ponoviti, mi uvođenje temeljnog vojnog osposobljavanja vidimo kao mjeru koja bi trebala zadržati brojno stanje oružanih snaga i pričuvu. I dok su takvi strateški dokumenti, kad se to postigne, može se razmatrati jel treba ta mjera i dalje ili treba malo smanjiti, povećati. Hoćemo li, postoji ova druga opcija koju ste vi pitali, trebamo li uvesti stajaću ročnu vojsku? Za sada ne. Dakle, to nije u strateškim dokumentima. O tome se naravno također može u jednom trenutku povesti rasprava, ali u ovome trenutku ne vidimo. Dobro, evo sad jedna tema o kojoj SDP-ovci o tome govore pažljivo, višekratno, Možemovci na tome inzistiraju. Meni se čini da se priziv savjesti doista fetišizira i da se pomalo od toga radi jedna kultna pozicija. Gotovo da je poželjno istaknuti priziv savjesti. Sad me zanima mišljenje jednog i drugog oko toga. Vidio sam izjavu zastupnika Biloglava u Saboru koji je rekao da ne razumije kako se uopće o savjesti može govoriti ako se odbija braniti domovina, a i o savjesti kako se može govoriti ako se ne želiš obučiti za obranu, ako te neko napadne, kako ćeš se braniti. Možda je malo simplificiran ovaj drugi dio, ali kakav je vaš pogled? Je li priziv savjesti alibi onima koje uopće ove teme ne zanimaju ili realna stvar koja treba obuhvatiti 1, 2, 3 ili 4% stanovnika? Pa, ja mislim da je u zadnjim godinama, dok je vojni rok u Hrvatskoj bio obavezan, došlo do određenog poplave oportunizma kod mladih muškaraca. Jednostavno bilo je lakše biti 10 mjeseci kod kuće nego 6 mjeseci u vojarni. I da je došlo do te poplave priziva savjesti i sad naravno, neću spominjati imena, ali znači o kome se radi. Najpoznatiji primjer trenutno onoga koji ima priziv savjesti je jedna politički izložena osoba poznata po pucanju u kukuruzu. Dakle, to je sigurno bio fake priziv savjesti 100%, a ima vjerovatno mnogih koji su jednostavno iz oportunizma odlučili kad su već mogli birati, a mogli su biti 10 mjeseci kod kuće, a ne 6 mjeseci u vojarni. E sad, ja bih samo podsjetio prije nego što se još dotaknem toga da je i ova koncepcija koju imamo i nekakve brojke o kojima ministarstvo govori također stoji na 2 stupa priziva savjesti. Jer ako mi imamo generaciju od 15 tisuća muškaraca ili 12, ajde recimo da će od tih 15-12 biti ocijenjeno zdravstveno sposobnim, govorim na pamet. A projicirana brojka je 4000 ročnika. Znači i ministarstvo u startu računa i da tako kažem, moli Boga da 2/3 izraze priziv savjesti, tako da 4000 bude u vojarnama, a 8000 u civilnoj zaštiti. I onda bi to, dakle na tome se sad trenutno temelji koncepcija MORH-a. Naravno, oni deklariraju da mogu povećati kapacitete ako bude ipak manje od 2/3. Drugo, ovaj broj koji ste vi rekli, dakle recimo negdje one brojke koje su bili
2002. 2003. bi bile realnije nego ovo što je bilo 2008. To je to. Dakle, ja ne mislim da se hrvatska mladost, muškarci da su se toliko pacificirali u prvih 6 godina 21. stoljeća. Sumnjam da se to dogodilo, nego je to bila jedan izraz oportunizma. Sada je ocijenjeno da bi 3 mjeseca, dakle mjesec dana trajanja duže, značajno manja naknada i još ova priča o prednosti pri zapošljavanju, da bi bio dovoljno, da tako kažem, odvraćajući faktor da oni koji doista nemaju stvarni priziv savjesti da ga i ne iskažu. Hoće li to biti tako, vidjet ćemo na početku. Vidjet ćemo na početku kada zakon krene u primjenu i kada budu dolazili prvi ročnici na regrutaciju i regruti na regrutaciju, onda ročnici u vojarne, odnosno u ove centre za civilnu zaštitu. Priziv savjesti je člankom, čini mi se to 49 Ustava određen kao, 47, 40 neki Ustav određen kao ustavno pravo i nema potrebe sada ga ni omalovažavati, a ni fetišizirati. Ako država ima pravo dakle obaveza je braniti državu, država naravno ima obavezu zaštititi svoje građane, zato postoji oružana sila i država ima sve mehanizme koji trebaju to napraviti. Pa ako bude situacija da se previše mladih muškaraca poziva na priziv savjesti, onda će vjerojatno vlada reagirati s određenim dodatnim mjerama odvraćanja od toga. I obrnuto. Ako se previše, premalo, možda budu obrnute mjere. Prema tome, to je sve nešto za što država ima instrumente gdje treba reagirati, ali temelj, nekako strateško promišljanje mora biti u strateškim dokumentima. Dok je 4000 kao projicirano brojčano stanje, ako se pogleda 4000, onda je ovo kako je ocijenjeno dobro. Ako bude 8000 ročnika, vlada će već donijeti neke mjere. Ili će malo potaknuti da se više javljaju civilno, ili će ostati ovako i bit će 8. I nadalje, ako bude samo 1000 i bez obzira na sve 14-15 izjave priziv savjesti, doći će neminovno do produljenja civilnog služenja. Tako da to gledamo isključivo u ovome dijelu, bez namjere da sad ulazim i u fetišiziranje i u omalovažavanje. I na kraju krajeva moram primijetiti da je u drugom čitanju zakona i zastupnici HDZ-a i posebno i ministar Anušić i ministar Božinović su sa uvažavanjem i oprezom govorili o prizivu savjesti na moje direktno pitanje. Dakle, ja sam upravo htio to čuti od njih. Prema tome i MUP i MORH imaju u tom dijelu da naprave tako da se ustavno pravo poštuje, a da se ustavna obveza o tome da država putem oružane sile organizira obranu također poštuje. I to je jedna ravnoteža u kojem ćemo vjerojatno na ravnoteži i razmjernosti vrlo često koristiti kao izraze. Je li realna ova projekcija matematike da će vlada smanjivati broj ako se javi previše ročnika? Mislim da imamo stvarno jednu dobru i kvalitetnu projekciju koju je Ministarstvo obrane i Glavni stožer napravili, sigurno zajedno sa Ministarstvom unutarnjih poslova i da u stvari svoje brojke. Pa negdje oko 4000 sad, ovo što gospodin Bauk, on uvijek ima matematički više i manje, sve se može dogoditi, znate, a mi sad uvijek, ako želimo prejudicirati nešto, ako želimo nešto, sad što će, vidjet ćemo, ovo su osnovne brojke analiza Glavnog stožera. Što u ove 3 vojarne ili obučna centra, kako hoćete, se dolazi. U svakom slučaju, ako to bude potrebno i ako se upokaže da je to bitno, da će se sigurno u sustavu i određene druge vojarne biti vrlo brzo priključene u takvu situaciju. Ali ono što ne smijemo dozvoliti da priziv savjesti uvodimo u ovakav forum mladih ljudi, da je to nešto što mora biti formalno, poželjno i da je to, pa mislim da služi svojoj domovini, biti dio toga. Pa da, mislim, to je nešto što... Moda, je li masovan priziv savjesti za zemlju koja je nastala jučer, a to je zapravo moda? To je najveći problem, to je nešto što nam se tad dogodilo od 2000. pa na ovamo. Mi smo svjesni svih tih događaja. Gdje su naši generali u Hagu branili vrijednosti postojanosti države. Moramo se dubinski vratiti određene stvari, jer jednakost u ovoj formi da sad to formaliziramo kao to je tako bilo i gotovo je. Ne, neke stvari imaju svoj proces koji se nažalost događao. I u tom trenutku biti ročnik, vojnik
nije bila neka materija koja se prikazivala da je državi to potrebno. Kolega Bauk, možda SDP, svi smo mi ne bi željeli da dolazi do rata, ne daj Bože, i molimo Boga da do nikad ne dođe. Ali moramo biti svjesni da moramo imati mlade ljude i generacije koje će doći, koje su uistinu sa ljubavlju, poštovanjem i sa jednom emocijom stvaranja Hrvatske države. A to što moramo i u našem obrazovanju zajedno sa cijelim sustavom graditi jedne vrijednosti, a jedna obuka, to je jedna vježba i uvježbavanje mladih ljudi. Nemojmo to dovoditi sad u neku percepciju nerealne stvarnosti. Nego imamo generaciju mladih ljudi koja mora biti uvježbana, a tako i u ovom civilnom dijelu, da mora biti svjestan i taj mladi čovjek koji ide da će biti po svojoj osposobljenosti i stručnosti, da neće netko biti bačen. Danas se želi vrlo ružna percepcija, bit će bačen negdje na ulicu. Ne, svi ljudi koji budu u civilnom dijelu služili, a to je od vatrogasnog dijela do sve civilne zaštite koja je bitna svakom gradonačelniku. U lokalnoj zajednici to nije trošak, to je bitnost. Pa sve sve nepogode koje se događaju su jako bitne i nemojmo to omalovažavati i raditi sami jednu ružnu priču koja nema nikakvog smisla. Tako da budemo tu oprezni i pustimo ono da je stvarno kvalitetno napravljeno. Evo i tu pokazuje da smo zajedno u Saboru svi zajedno svjesni i dali podršku Oružanim snagama, da je to bitno i da ta formacija mora ići na takav način. Spomenuo kolega Deur početak 2000-ih, ali čak i tada su Oružane snage bila institucija koja je uživala najveće povjerenje građana. Je, po svim anketama. Ono što je početkom 2000-ih došlo, to je pristupanje najprije partnerstvu za mir, onda pristupanje partnerstvu za mir, MEP, dakle kao akcijski plan za ulazak u NATO savez, i zahtjev saveznika je bilo, dakle, reforma Oružanih snaga, smanjenje brojčanog stanja od onog ratnog ili postratnog do manjeg. Tako da i u tom kontekstu je vojni proračun onda smanjen, što je sa aspekta ratnog vojnog proračuna i mirnodopskog nekako i logično. I promjenom vlasti 2004. HDZ je nastavio tu reformu. Dakle, on još dodatno smanjio proračun u odnosu na zadnji naš i 2007. 2008. godine je došlo i do zamrzavanja vojnog roka. Ali je, dok je bio ministar Branko Vukelić, bilo nekoliko planova koji su dolazili i u Hrvatski sabor, koji su davali dosta realne i dobre podloge za opremanje oružanih snaga, ali onda je došla ona kriza 2008-2009. I jednostavno ponovo se došlo u nekakav situaciju zadržavanja, barem pokušaja zadržavanja postojećeg stanja i naravno onda se poboljšanjem gospodarskih prilika u zemlji ukazalo mogućnost još boljeg opremanja. Tako da mislim da je ovo sad nešto što je u stvari su najbolje perspektive za Oružane snage već nakon dugo vremena. Ali dobro, koliko je, isto pitanje za obojicu, koliko ja sam kao novinar fah idiot pa sve gledam novinarski, pa onda i ovu temu, koliko je od 2000. nadalje to sistematsko isticanje užasa, mana, grešaka, nacionalno nije bitno, lopovluka, tajni ratnih koje se otvaraju. Koliko je to sve skupa, ta negativna medijska slika, i ne samo medijska, nego politička, utjecala na to da mlade generacije koje su se tek rodile ili su se rodile u ratu počnu gledati na cijelu tu priču, tako da pusti me od Hrvatske države i od Hrvatske vojske, pogledaj šta piše ova ili ona novina. Koliko je to utjecalo na mahniti priziv savjesti? Ne mislim da je to utjecalo. Ja i dalje mislim da se tu isključivo radi o oportunizmu. Dakle, ako imam priliku birat, ako su takve nekakve društvene okolnosti, izabrat ću da budem 10 mjeseci doma nego 6 mjeseci u vojarni. Dakle, ja to gledam praktično. Ja to gledam na taj način. I vidjet ćemo kako je. Dakle, sada je civilna služba 3 mjeseca u vojarni, odnosno ne u vojarni, nego... ali 3 mjeseca. Da, 3 mjeseca sa slobodnim vikendima, ali spava se u vojarnama. Sad nećemo nazvati vojarna jer to nije vojska. Možemo nazvati neki drugi. Ne spava se doma. Ne spava se doma, a opet imate iz druge strane ovo u lokalnoj samoupravi od 4 mjeseca. Ja nisam siguran je li ta alternativa uopće potrebna. Međutim, kad je već alternativa? Dakle, za civilnu službu imate alternativu 3 mjeseca u centrima, u Divulje, di su Divulje,
Jastrebarskoj i u Slavoniji, negdje mislim da je Bizovac ili tamo negdje, ili u lokalnoj samoupravi na 4 mjeseca. I isto radi se o razlici, čini mi se, u naknadi. Dakle, u vojarni je to 1100 eura, čini mi se, a ovdje se govori o 200 i o 100. Dakle, treba vidjeti je li razmjerna ta razlika. To će se opet vidjeti s ovim brojevima. Dakle, ako netko ide osporavati odredbe, dakle, jer se drugačije tretiraju oni koji imaju priziv savjesti i oni koji nemaju, što je opet, kad se drugačije tretiraju, znači da država ipak neko što smatra prioritetom. Dakle, to je odgovor još na jedno vaše pitanje. Dakle, država smatra da je poželjnije da se javiš na vojnu službu. Pa naravno, logično, ne? Ok, ali onda daje nekakve poticajne mjere ili nekakve odvraćajuće mjere. I država je u ovom trenutku ocijenila da su to odvraćajuće mjere. Dakle, mjesec dana dulje ili 2, manja naknada i ovo što se tiče prednosti pri zapošljavanju. Što će vjerojatno isto biti jedno od pitanja, ali nije sad potrebno da to objašnjavam. I na taj način će vjerojatno biti uspostavljena neka ravnoteža. Ne mislim dakle da je dnevno politička situacija i bilo što utjecalo na to hoće li neko izjaviti priziv savjesti. Da, gospodin Deur, što vi mislite o tome? Dobili smo, stvorili smo državu jučer. Je li logično da generacije 10-15 godina iza velikih ratnih bitaka i uopće poimanja države prema svemu tome, a vidi se da postoji jedna generalna apolitičnost kod mladih, pa onda i odmak koji je možda uvjetovan praktičnim razlozima o koji govori gospodin Bauk, ali meni kao idiotu pada na pamet da je i cijela ta hajka o državi, o ovome, onome. Pa mislim da smo ja sam tu siguran 100% i to ne želim uopće dvojiti, nažalost, da smo nakon 10 godina i smrti predsjednika Tuđmana i ministra Gojka Šuška da smo ušli u jednu, da mi negdje do 2015. pa ratnog ministra nismo u javnom životu spomenuli. Znate, to je jedan ozbiljno pitanje za društvo, za cijelu zajednicu, ne samo za političku zajednicu, nego cijelo društvo, od kulturnih, akademskih, bilo kojih formacija. Druga stvar je da imamo nakon ljudi koji su bili ratni zapovjednici da su preko noći postali da ih je država proglasila za neprijatelje. Da su postali bjegunci, da su se morali braniti, da su oni svoju državu branili, ali da nisu ratni zločinci, da ovaj narod nije, što nam je Haag pokazao, svijet nam je rekao ne, vaše akcije su bile časne, čiste kao suza. A mi to nismo bili svjesni toga. I sigurno da je tako jedna atmosfera utjecala na jedan cijeli sustav, da je svaki otac, ne samo ovo što je kolega Bauk rekao, nego kao roditelj razmišlja, pa čekajte malo, u kojoj pobudi svijesti ja dozvoljavam da moj sin ide u takovu vojsku. Tako da je cijeli jedan sustav percepcije, medijske, političke, sve ostale, imalo jedan veliki utjecaj koji se u to vremenu izdogađao. I normalno da kroz sve godine mi danas raspravljamo i dovodimo što u globalu sve političke stranke, osim Možemo i dva, tri, mislim još pojedinca koji u Saboru su u globalu, se svi slažemo, i HDZ i SDP, da je temeljno vojno osposobljavanje, da je jako bitno da oružane snage moraju biti jasna vojna sila i da kao članica NATO-a moramo biti kvalitetan partner, prepoznatljiv i da u ovim vremenima izazovnim koje živimo da moramo pokazati prije svega, bez obzira smo članica NATO, ali da moramo pokazati jasnu sliku i snagu Hrvatske vojske. Gospodin Bauk, SDP je glasao za, kao što smo rekli na početku, jedina veća stranka, značajnija stranka, koliko sam vidio, koja nije glasala izrijekom je bilo Možemo. Sad, nevažno je što ste vi u koalicijski partneri u Zagrebu, ali sasvim načelno me zanima kako gledate na tu činjenicu. Dakle, samo još jednu rečenicu prije. Sve ovo što je rekao kolega Deur u tim godinama koje ste spomenuli, pa neka, kako ste na početku rekli, gledatelji izvažu. I dalje su oružane snage i Hrvatska vojska bili institucija koja uživaju najveće povjerenje građana. Dakle, ja ne mislim da je neki otac rekao neće mi zbog toga ići dijete u vojsku, nego ono bilo, ajde, sad više, rat je prošao, možemo se malo opustiti,
ako ti je lakše idi ovako i to je to. Mislim. Naravno, neki to nisu dopustili, neki su rekli ići ćeš u vojsku, neš ti sad meni ovo ili ono, vjerovatno je toga. A vjerojatno bili oni koji rekli neš. Ali u prosjeku mislim da je ovdje ipak najviše bio riječ o oportunizmu. Dakle, što se tiče stavova kolega iz Možemo, oni su izrazili svoj stav glasujući protiv oba zakona i izrazili su stav da ne podržavaju uvođenje obveznog vojnog roka i za to su iznijeli neke svoje argumente. Ja nemam potrebe niti isticati njihove argumente, jer da se s njima slažem, da bi to bili i naši argumenti, niti biti njihov advokat ovdje, a niti biti bez njih tužitelj. Prema tome mogu reći da su zakoni koji su doneseni, posebno Zakon o oružanim snagama i strateški dokumenti doneseni s preko 2/3, doneseni su uz znanje i suglasnost predsjednika Republike koji je bio i naš kandidat na izborima, doneseni su nakon što su prošli Vijeće za obranu i za nas je to gotova stvar, a ovo držimo kao demokratsko pravo nekih da izraze svoje mišljenje. Oni će ga objasniti pred glasačima i na osnovu toga će se i neki glasači odrediti za njih. Hvala vam lijepo na gostovanju u Areni. Evo, poštovani gledatelji, to je otprilike to. Dakle, rasprava argumenata, rasprava ljudi koji s lijeva i desna promatraju hrvatsku stvarnost i izračunajte, pogledajte i odaberite ko je bio u pravu više. Mi se vidimo idući tjedan, do onda moje poštovanje.